Bok svima i dobrodošli u još jedan novi video. Danas ću vam svočati jednu liniju ružava koja u biti više nije toliko popularna i nije ništa novo i inovativno na tržištu. Maybelline Superstay Matte Ink ružave. Mislim da ste svi čuli već puno toga o njima. Ja ću dati neko svoje osobno mišljenje i dojmove. Te ružave sad već sigurno koristim više od godinu dana. Iako sam zadovoljna s ružavima, posebno sa njihovom postojanošću. Nekako mislim da tko god je probao ove ružave je sam mogao zaključiti da su ovo vrlo dugotrajni i postojani ružavi i imaju veliki izbor nijansi i svako si može naći nijansu za sebe. Ono što se mnogima kod ovih ružava ne sviđa je to što djeluju na usnama jako suho. Po meni zapravo ovi ružavi uopće nisu suhi, već su oni toliko postojani i mat da kad se zaljepe na usne i tako traju cijeli dan, normalno da će vam usne nakon nekog vremena i malo isušiti. Ovi ružavi se dosta dugo suše kada ih nanesete i dosta dugo im treba da dođu do potpuno mat finiša. Oni su cijelo vrijeme zapravo nekako lijepljivi, poput nekakvog sjajila, ali taj ruž nigdje drugdje ne ostaje. Znači, on već je suh, samo i dalje osjećaj na usnama lijepljiv. Ovisno o nijansi, pogotovo kod onih svjetlijih i onih tamnijih nijansi, dogodi se ona crta unutar usana koju mnogi ne vole, no s obzirom na cijenu, na izbor nijansi, naravno na postojanost i dugotrajnost, to što su oni zapravo drugerijskog ranga, nije high-end brand, mislim da su ovi ruževi stvarno odlični i ako ih još uvijek niste isprobali, što sumnjam, svakako uzmite bar jednu nijansu i isprobajte. A ako vam se ovaj video svidi, mogla bi snimiti i drugi dio sa ostalim nijansama. Mislim da sam dovoljno pričala, sad možemo krenuti na svočeve. I samo da napomenem, ispod svih ruževa ću prvo staviti ovu Maybelline Nude Whisper Nude olovku kako bih samo bolje oblikovala usne i da mi lakše bude staviti ruž. Ova olovka svakako neće promijeniti boju ruževa, a i ruževi su sami po sebi toliko pigmentirani. Bye.